Sen o seçici değil mi? Evet. Našoj Ani kao prevoditeljici. Također pozdravljam predstavnike naše razvojne agencije Vitra, ravnateljicu Sanju Bošnjak. I Željku Obajdin, bez čije pomoći teško da bi smo uspjeli napisati jedan projekt. Zatim predstavnika upravnog odjela za društvene djelatnosti u Žužanji, gospodina Zvonimira Mađarskog, prekogranične suradnje. Predstavnicu fotokluba Slatina, gospođu Snježanu Bačarić, koji su naši također suradnici u projektu. I još samo kratko želim predstaviti naš tim naše škole, projekt menadžer, gospodin Denis Ostrošić. I također na projektu rade Tijana Cvjetković i Jelena Barbir, koje su zadužene za svaka za svoje odjelice. Celokupnost projekta, partnere, dakle, Sjedlarsku zelenu zonu i našu osnovnu školu, to je Zarca, kroz model partnershipa. Riječ je o suradnji People to People Actions. Surađuju naravno i dvije županije, tri grada. Ovo je naziv našeg projekta, dakle onaj duži, međutim nama je nekako draži ovaj kraći koji je i nekako lakše pamtiti. Sami ciljevi projekta koje ćemo ovako doista generalno izložiti su sljedeći. Dakle, prije svega uspostava suradnje u kulturnim i društvenim područjima i razvoj multikulturalizma u prekograničnom području. Specifični i konkretni ciljevi su nedavno tematske radionice i edukacije koje će trajati 3+5 dana, dakle web stranice koja bi najvjerojatnije imala ovaj naziv, no o svemu ćemo obavijestiti partnere i ostale kada to definiramo do kraja, kada stranica bude ostvarena. Do tada možete pogledati osnovne podatke osim na Facebooku i na našoj stranici. Bit ćemo praćeni i na stranici Slatina.net. Pratit će nas i lokalna radiopostaja, njihova stranica, te novinar iz Večernjeg lista Glasa Slavonije koje ćemo informirati pravovaljano nakon svake naše akcije, odnosno suradnje. Radionica digitalne fotografije namijenjena je inače učenicima osnovne škole od 5. do 8. razreda. Njih ukupno odrasla. Naravno, uz pozitivnu motivaciju, jel da je stalno praćenje rad kroz praktičan rad. Naravno, mora biti nekakva nužna doza teorije koju ćemo više provoditi ona prva 3 dana, trodnevnoj radionici. A naravno i vježbice, a praktičan rad više će prevladavati na ovih 5 dana kao. Ovako, znači nezamišljena kao kombinacija znači ekoloških tema ili kreativnog izvučaja. Sa mnom zajedno, znači na radionici će raditi kolegica iz likovna, Pratina Ulić Prpić i kolegica iz biologije, Pratica Štapić. Zapravo, djeci približiti kameru kao takvu, sam proces rada i pripreme dakle, rada od sinopsisa preko scenarija do knjige. Naravno, treba će nam puno truda da svladamo sve te uređaje kako ja, tako i moji učenici, ali vjerujem da će nam evo, uz pomoć i vanjskih suradnika da to neće biti velik problem. Pozdravljam sve nazočne u ime Udruge kulturne zelene zone Sigitvara i ispričavam se da bi kašljeno. Gospodin je oduševljen s ovim viđenim do sada, osobito su ove fotografije i radovi djeca od prije su ga jako oduševili i već vidi mogućnost da bi učestvovali. Ovaj kip je napravljen sad za vrijeme zajedno za ovaj manifestacije i pozadini se vidite centar gdje ovdje djelujem. Jeste su te tvojima ljubijski sitete, nije što vidite? Ovaj ekip je napravio jedan hrvatski modul. Ono se isto zahvaljuje, sljubavno pozdravljam se ovdje nazočno i zahvaljuje se dakle na ovom prilici što je ovdje i
i ona je predstavnik te Ići Sinti udruge. Možete li da par sekundi reći za zajednicu? To je jedna udruga koja se ne veže uz nekakvu ustanovu, nego zasebno djeluje. Članovi udruge upoznali su se na fakultetu u Pečuku prije par godina. Hoću li ukod ovo daši iz cijelog jedne tekste da bi nekih projekta koji je sami što je to učinio? Spojilo ih je isto razmišljanje i to je urodilo razmišljanje. Tako da nisu mogli biti danas nitko iz Budimpešte, ali u svakom trenutku su dostupni, znači na telefonskim putem imala da pruže podršku koja je njihova glavna. Financiranje je djelomično i kroz organizaciju, tako da nadamo se da ćemo izgurati. Tek smo na početku, još se mučimo isto tako, moram priznati da imamo tako malo početnih problema, ali nadam se da ćemo ih izgurati jer su tako, pred nama su rebalansi i izrada proračuna za 2012. i onda moramo te stvari, znači ono nešto što smo planirali moramo malo izmijenjati nešto, a za 2012. moramo postaviti elemente, tako da, eto, nama je taj. Samo za sastanke na